Kako očuvati nacionalni identitet u vrijeme diktature? Pitanje je koje je mučilo Hrvate u razdoblju između dva svjetska rata. U to vrijeme važniju ulogu odigrala kultura, a nositelji snažne političke borbe bili su intelektualci, upravo njeni predstavnici. To su ljudi koji su u vrijeme diktature odbili suradnju sa režimom, od slikara Ljubo Babić prvenstveno, ali uz njega je velika uloga grupe Zemlja, Krsto Hegedušić, a od glazbenika to je prije svega, i tu je važno spomenuti važnost građanskih udruga koje su nosile te ideje širim ljudima. A tu svakako treba spomenuti Rudolfa Maca. Jedan je to od naših vrsnih glazbenika. Uspio je organizirati preko 3500 ljudi u zborove i putem njih prenositi svoje ideje široj javnosti. Uspjeli su osigurati ono da se u vrijeme diktature, kad se nije smjelo spominjati zapravo hrvatsko ime, hrvatska nacija, da se moglo govoriti o hrvatskom kulturi, o hrvatskom kulturnom identitetu. Znači o toj nekakvoj posebnosti i uspjeli su učiniti da se tih par godina nekako ne izgubi i ne utopi u jugoslavenskom. Zahvaljujući njihovoj borbi, danas se možemo ponositi hrvatskim imenom. Podružnica za povijest svoje programe nastavlja već za 2 tjedna. Do ljetne stanke ostaje još jedno predavanje za otprilike 2 tjedna kolege Miroslava Akmađe o crkveno-državnim odnosima u drugoj polovici 20. stoljeća, odnosno u doba socijalizma. A onda od rujna do prosinca bismo održali još ova preostala, ja mislim da se radi još neka 4 ili 5 predavanja o raznim temama od srednjeg vijeka do najnovije povijesti. Tako će prigodno obilježiti 20 godina svojega postojanja.